Ovaj današnji video nazvat ćemo doručak u travi ili doručak na travi. Zato jer su u žiži naše pozornosti voće, prekrasno voće, evo svih boja i okusa i vrsta. Prekrasna je ova zdjelica sa kojom smo započeli dan, ali ćemo uživajući u tim okusima posvetiti ovaj video i ovaj recepturu jednom korijenu koji je poznat već dugo i koji se sve više koristi, konzumira i u ovim našem podneblju. Naime, predstavit ćemo jedan čarobni napitak, a to je bajkoviti spoj džumbira, ginger and lemon juice, džumbirov i limunov sok. I to onaj koji je u svrhu vašega zdravlja, vitalnosti, svježine i ljepote. On je jednostavno od jutra jedan prekrasan put do vašeg zdravlja. Kod nas doma godinama, već pogotovo ljeti kada su vrući mjeseci, kao što je evo i ovo ljeto jedno od vrlo vrućih i temperature se penju, uglavnom su i preko 30 i noću preko 30. Mi već godinama pijemo i imamo pripremljenu 1,5 litru ovog prekrasnog i osvježavajućeg čarobnog napitka, ljekovitog džinđera i limuna. To je mješavina dviju jednog korijena i ploda, jer džumbir je korijen. Znači on osim svih svojih nutrijenata koje ima, on u sebi crpi onu energiju zemlje, znači on crpi energiju odozdo, dok je limun žuti sunčan, on crpi energiju sunca i tako se u ovom napitku spajaju dvije prekrasne i dvije nama jako važne stvari. Nebo i zemlja, rekli bi eto onako po narodski. Taj čarobni napitak koji ne samo da je što se tiče zdravlja i energije i svega, još ćemo napomenuti što sve sastoji, on također pomaže kod skidanja prekomjerne težine, znači gubljenje težine. On je prijatelj naše vitalnosti, također je jedan vrijedni čistač tijela od toksina, a kad ga očisti, puni nas vitaminima, mineralima, on restaurira našu narušenu i okrhnutu energiju i jača naš imunitet. Dovoljno je samo odrezati komadić džumbira, otprilike oko 5 cm, i od njega napraviti istisnuti sok ili kroz nekakvu naribat ga pa iscijediti i barem jednom u danu popiti tekućinu koju ćemo napraviti po sljedećem receptu. On će biti pri kraju. Rekli smo znači da je potrebno i bilo bi poželjno koristiti ga svako jutro. Znači mješavinu limuna i džumbira. To je prekrasni osvježavajući napitak i on trenutačno čim popiješ pola čaše, istog trenutka osvježava. To su te neke čarolije koje u sebi nose neke biljke, jer limun on je kako se kaže, sad se ne mogu, riječ mi bježi,
neutralizira kiselost, lužnat je. I automatski time u organizmu stvara jedni drugačiji medij. I tako da, u stvari, ako počnete dan sa jednim od najzdravijih kombinacija hrane na svijetu, garantirano je da ćete se i dobro osjećati, izbaciti iz sebe nepotrebne i suvišne balaste, a utašit ćete žeđ, što je svakako bolje nego piti neke sokove, neke kupovne stvari sa šećerima, umjetnim bojilima i tako dalje. Džumber je jako smiješan korijen, jako je neobičan i dosta je nezgodan za čišćenje kože, tanke, on ima tanku kožicu, a on je iz porodice ljiljana i koristi se kao začin i kao ljekovita tvar, biljka, više od 3000 godina. Osim tog zanimljivog, izvrsnog okusa koji ima, on od pamti vijeka je poznat i dovodi veliki broj benefita za naše zdravlje. To smo već spomenuli da je kao antioksidans, štiti tijelo od oštećenja od slobodnih radikala i čuva oštećenje naših stanica. Također sadrži veliki broj nutrijenata, vitamina, minerala, uključujući vitamin C, magnezij i diže našu snagu i imunitet i tako je jedan od naših bodyguarda velikih. Vrlo je koristan kod gripa, prehlada, grlobolja, jer on je antipiretik i analgetik je. Znači, kod grlobolje, na primjer, naribati džumbir i pomiješati sa malo meda, jednu jušnu žlicu progutati, istog trenutka on djeluje. Dakle, no vratimo se mi na naš bajkoviti vilinski čarobni džus o kojem pričamo, u kojem mi znači trebamo taj džinđerov korijen, limun i vodu. Znači komadić od 5 cm, usitnimo ga. Kod nas u ovom videu je sve zorno prikazano. Usitnim se u blenderu sa malo vode, zatim se limun dobro iscijedi i sok se doda u blender, zatim se napuni vodom do željene količine, jer može biti i blaži koncentracija mješavine limuna i džumbira, može biti žešća ili blaža. Mi volimo srednju, tako da se može popiti više čaša. Moram priznati da sam ja najveći konzument tog. Ja popijem skoro pa cijeli jedan bokal. O limunu se zna dosta. O njemu da je bogat svega i svačega, tako da o njemu smo već dosta govorili i ovaj put nekako nije on u zapečku, on je itekako bitan u ovoj kombinaciji, u ovom duetu, jer jedan bez drugog ne bi dali taj učinak koji daje ovaj prekrasni napitak. Eto, znači, imali smo jutro, počeli smo sa veselim društvom, svježim društvom koje daje snagu da možemo se upustiti opet u velike i teške projekte od koje sam se malo odmarala 2 dana. Pa eto, topla preporuka da uživate u jednim od najkvalitetnijih i najmoćnijih namirnica na planetu i jednostavno možemo ih nazvati superfood, super namirnice. Pa eto, uživajte, zdravi, veseli bili, naravno